komentirati ga te reći koje su vaši planovi. Sljedeći govornik je kolegica Borzan, nova kolegica iz Hrvatske, nove zemlje članice. Mislim da je to vaše prvo javljanje za riječ ovdje u našem odboru. Hvala gospodine predsjedavajući, imate pravo. Ovoj prilici za razgovor i čestitam vam na vrlo ambicioznom programu rada litvanskog predsjedanja. Kao što ste vi imali vrlo snažan i emotivan govor, ja bih isto emotivno rekla nešto na početku i zahvalila se i pohvalila vašu predsjednicu gospođu Grabovskajte koja je na dočeku ulaska Hrvatske u Europsku uniju govorila u Zagrebu na tečnom hrvatskom jeziku i time ostavila vrlo upečatljiv dojam. Htjela bih se pridružiti, kolega je već napomenuo jednu stvar koja nas u Hrvatskoj dosta sada zanima i koja je vrlo u javnosti, pitanje koje se često u javnosti postavlja, a to je to da ulaskom u Europsku uniju u Hrvatskoj postoji bojazan znatnijeg odljeva kvalificiranog zdravstvenog osoblja u druge zemlje Europske unije. Tu prvenstveno mislim na liječnike i medicinske sestre. Naravno, ekonomska kriza još dodatno doprinosi migracijama, pa me zanima je li se nešto slično dogodilo u Litvi i ako jest, što su vlade do sada u Litvi poduzimale po tom pitanju. Drugo pitanje bih vam postavila vezano za e-health akcijski plan informatizacije i umrežavanja europskih zdravstvenih ustanova. Znamo da je po tom pitanju u zadnjih 10-ak godina napravljeno mnogo toga, poput usvajanja direktive o prekograničnoj primjeni prava pacijenata iz 2011. godine, no i dalje postoje brojne prepreke koje sprječavaju iskorištavanje svih prednosti potpuno integriranog e-health sustava u Europi. Na primjer, jedna od tih prepreka je neusklađenost pravnih akata u zemljama članicama što otežava primjenu prava na povrat troškova za e-health usluge. Spomenuo bih također da napretkom mobilnih aplikacija su napredovale i one uvjetno rečeno medicinske, no problem je što se njihova primjena i učinci u stvari ne prate sustavno i nema sustavne regulative. Zato smatram da ubrzan proces informatizacije zdravstvene zaštite mora pratiti i istovremeno ubrzan proces regulacije i standardizacije. Stoga zanima me vaše mišljenje o tome. Hvala. Vielen Dank. Damit sind wir am Ende der Rednerliste. Hvala vam, s time smo stigli na kraj našeg popisa govornika i sada, ministre, vama predajem riječ kako bi